Ćao internet, dobrodošli u Europski Battle Royale. Kako se ovo zapravo radi? Imamo ovdje na karti Europe oko 50 europskih zemalja i vidjet ćemo koja je zapravo najbolja od svih njih. Ovdje imamo kotač sudbine i čije god ime sleti, to jest čije god ime nam izbaci ovaj kotač, ta država ispada iz igre. Idemo sve dok samo jedna nacija ne ostane na ovom kolu. Poprilično jednostavna pravila, mislim da ćete skužiti. Krenimo. O, kako je lepo biti tu! Ok, prva nacija eliminirana jest Ujedinjeno kraljevstvo. Ok, ne najbolja divizija Engleske, ali mislim kako će poslužiti. Sljedeća nacija jest Turska. Iako Turska više ne postoji, Cipar se zapravo uvećao za nekih 1000, 10.000, puno posto, uglavnom puno posto. Sljedeća nacija Makedonija, naravno velika šteta, ali Makedonija više ne postoji. Sljedeća nacija Srbija je bila vrlo blizu tu, ali je Irska na kraju izbačena. To je najluđe, Irska je taman ujedinila svoj otok. Ali eto, sudbina kaže kako su sada Danska i Norveška pa otprilike podjednati kada dođe do kontrole cijelog britanskog otočja ili kako da se već to zove. Sljedeća nacija. O ne. Ok, nažalost ode Bosna. Stavimo jedan veliki F in the chat. Tako blizu Bosna, tako blizu. Sljedeća nacija jest Francuska. Iskreno nisam očekivao da ću ugledati veliku Belgiju, ali za sve imam prvi put u životu. Sljedeća nacija jest Dobro je, ok. Ne mogu reći da nemam svoje favorite u ovom natjecanju, ali definitivno mogu reći da nemam svoje favorite. A jedna od tih favorita nije Latvija. Sorry Latvija, ali čini se kako si ispala. By the way, prije nego što nastavimo ovaj video, samo želim reći da sve susjedne nacije dobiju teritorij države koja je trenutačno ispala. Tako da ne budete zbunjeni zašto sam i Bjelorusiji dao ovaj tu mali dio Latvije, iako su jedva bili susjedi. Sljedeća nacija jest Island. Neću lagat, zaboravio sam da Island uopće postoji. Prije nego što nastavim dalje, moram samo reći koliko je zapravo velika Danska narasla. Ne samo da je uzela cijeli Island, nego uzela i cijeli gornji dio Škotske, malo Britanije i Irske. Sljedeća nacija jest Moldova. Iako se službeno zove Moldavija, meni je lakše reći Moldova. Sljedeća nacija Italija. Moram priznati kako je ovo prva velika nacija koju moramo eliminirati iz ovog natjecanja. Ali da, čini se kako je Italija prva velika nacija koju smo morali eliminirati. Sljedeća nacija to je bilo vrlo blizu, neću lagat, to je vrlo blizu, ali kao što kažem, i sljedeća nacija koja je ispala jest Litva. Čini se kako zemlja izvrsnih košarkaša neće nastaviti ovu utrku. F in the chat. Neću lagat, mislim kako smo sad prošli oko negdje 10 eliminacija i mnogo stvari se zapravo promijenilo na mapi. Kao prvo, Francuska nedostaje, sad imamo veliku Belgiju i Švicarsku. Drugo, Italija nedostaje, pa se Španjolska uspjela proširiti na cijeli južni Mediteran. Zatim, oko Jadrana, pa imamo puno prelazaka na drugu stranu, pošto, kao što kažem, Italija je bila eliminirana, pa su se mnoge zemlje uspjele tamo i proširiti. I, naravno, imamo veliki Cipar sada na jugu, pošto je Turska bila eliminirana. Ali Sjeverna Europa za sad samo čila. Sljedeća nacija, Slovenija, a taman ih je krenulo. Sljedeća nacija, pa mislim kako smo svi dobro očekivali, već smo se izvukli jednom, možda 2 put, ali nažalost došlo i naše vrijeme. Moj glavni favorit je ispao, ali idemo dalje. Sljedeća nacija eliminirana jest Estonija. GG, well played. Idemo dalje za iste pare. I sad nam ode još jedna polubalkanska zemlja, ode nam Mađarska. Jedino što znam jest da Orban neće biti zadovoljan ovim rezultatom. Ok, sada smo opet došli do neke točke gdje možemo pogledati zapravo koliko se promijenila situacija na mapi. Još uvijek je Rusija najveća na ovoj mapi što se tiče samog teritorija, ali i Španjolska se poprilično povećala. Neću lagat, Crna Gora izgleda onako 10 puta veće nego što inače jest. Nastavljamo dalje. Andora ispada iz igre. Pa dobro, to samo čini ove granice puno ljepšim. Zoom. Da, možda ih nisam trebao spomenuti tako rano.
A šta je tu je? Ništa, Crna Gora, imala si dobru utrku, ali nažalost ovo je tvoj posljednji krug. Tako blizu, a tako daleko. Nastavljamo dalje u blizu, ali Slovačka ispada sljedeća. A taman su se povećali što se tiče teritorija. RIP! Idemo dalje. Bugarska otpada sljedeća. Iskreno nije toliko ni napravila od početka gejma. Pa ono, šta je tu je? Kolo sreće okreće se. I to će biti Češka. Sad je vidiš, sad je ne vidiš. Sljedeća zemlja koja otpada jest Malta. Zbogom Malta, sad si dio velike Grčke. I nije Grcke, samo ne mogu staviti Č zato što fond ne podržava slovo Č. Sljedeća nacija vani jest Nizozemska ili Holandija, ovisi gdje živite. Nizozemska više kao nigdje zemska. Znam da sam smiješan, ne morate mi to reći. Sljedeća nacija vani jest Poland ili ti Poljska. Čiribu, čiriba, ode Poljska. Ok, mislim da je sad vrijeme kako bi opet trebali pogledati stanje na mapi. I pravo ću reći dosta žutih nacija. Imamo ovdje dolje Španjolsku koja se već prosera kroz cijeli Mediteran ili Sredozemno more. Onda imamo Cipar, isto ovdje. Rumunjsku koja je došla sve do Poljske u jednom dijelu, ali isto tako imamo i plave nacije koje su pomalo se povećale. To su na primjer Grčka ili Grcka, Njemačka koja napokon se počinje malo onako kretat, Ukrajina koja je isto uzela ovaj mali dio Poljske i Srbija ovdje na jugu. Ali naravno sve se može promijeniti pošto je ova igra doslovno samo igra na sreću. Idemo nastaviti dalje. Ili Luksemburg ili Rusija i čini se kako će na kraju ipak biti Rusija. Stalin sad mora da se okreće u svom grobu. Ili on, ili Putin. Nastavimo dalje. To će biti blizu, ali čini se kako je Kosovo na kraju ispalo. Čini se kako ćemo napokon imati mapu koja nije kontroverzna. Ćao Kosovo. Ko je dalje? Čini se kako će nam ispasti velika Njemačka. Kao što smo prije za Putina rekli, ja mislim kako se sada Hitler okreće u grobu. Iskreno nemam pojma, ne znam ni jednog njemačkog kancelara. S druge strane, barem se sad vidi da Luksemburg postoji na ovoj mapi. Idemo dalje i čini se kako će to biti kraj za Srbiju. GG, well played. Idemo dalje za iste pare. Pa naravno, čim Srbija ode i Albanija. Kladim se da Albanija samo rekla samo da izdržim jedan krug više nego Srbija. Ali da, GG. Napokon neko od norveških zemalja. To jest sjeveraca, što god. Prva vani je Norveška. I iskreno bilo je blizu, ali ne i toliko blizu. Sljedeća vani jest Danska. Nacija sa najvećim fontom na mapi jest upravo ispala. Ok, pogledamo stanje na mapi. Vrlo kaotično, rekao bi, vrlo kaotično, ali definitivno imamo naših, ja mislim, negdje top 10, da smo sada ušli u top 10. Tek sam sad skužio, ali Portugal se nije uopće pomakao. Mislim, imaju naravno samo jednog susjeda, to je Španjolska, ali opet, idemo dalje. I napokon pade Titan Juga. Bilo je blizu, ako ništa Grčka došla si u top 10. Svaka čast. Idemo još jednom. Napokon se pokušavamo rješavati tih žutih nacija, prva vani je Belgija. I iako je sada poprilično velika zemlja, Belgija je srušena na čistu nulu. Idemo dalje. I to će biti Ukrajina. Ukrajina je sljedeća vani. Pa ako išta Ukrajinom, izdržala si duže nego Rusija. Pa ono, uzmi si to kao pobjedu. Dalje, Austrija. Ode veliki igrač u centru Europe. Sad kad je Austrija otišla, stali smo na top 9. Sljedeća nacija vani jest Španjolska. Poprilično sigurno da je ovo bila zemlja koja se najviše proširila po mapi, ali eto, pada i ona. S druge strane, barem sad imamo veliki Portugal. Idemo dalje i tako odu Švice. Abra kadabra. Top 7. Opa! Ode nam Švedska. Prvo Švicarska, sad Švedska. Nešto ovaj kotač stvarno ne voli nacije koje počinju sa slovom Š. Žao mi je zemlja Ikea, ali morat će svoje stolove negdje drugdje slagati. Nastavljamo sad samo 6 nacija, a bez Rumunjske to ih čini samo 5. Pa ako išta sada neće biti zabune gdje je Rumunjska, a gdje je Cipar. Top 5! I sljedeća nacija koja ispada je Bjelorusija. Koje su šanse da je sad Lukašenko pao u depresiju? Odgovor je velike. Top 4 i otiđe posljednji otok u igri. Zbogom Cipar, ne mogu reći da ćeš mi faliti. Evo nas, dame i gospodo, finalnih troje. Finska, Portugal ili Luksemburg. Finska dominirala cijelu igru, znači riješila se od susjeda do susjeda. Portugal je čekao zadnji trenutak da dođe iza leđa Španjolskoj i onda se proširio po cijelom Sredozemlju. I Luksemburg, koji ja iskreno nisam imao očekivanja da će igdje doći, ali evo ga u top 3. Da vidimo ko će biti pobjednik ovog europskog Battle Royala. Treće mjesto odlazi Finskoj. Finska bila je blizu,
ali će finalna borba biti između Portugala i Luksemburga. Pa ti mene Pa šta reći osim čestite Luksemburgu na pobjedi i hvala vam što ste gledali ovaj video. Subscribe i vidimo se!